Dobar dan vam želim. Evo, čovjek kad pogleda ovako ovu ljepotu gdje sada ja jesam, rekao bi da sam negdje daleko od grada. Međutim, od mjesta, odnosno stana gdje ja živim, ovo je udaljeno nekakvih par stotina metara. Ovdje smo se mi kod djeca dolazili igrati i raditi koje kakve spačke, što sva normalna djeca i rade. I tamo imate još tu, evo, prvi potok koji dolazi s Medvednice, koja je tamo i ide još daleko u jedan drugi kvart. No dobro, ono što sam ja vama htio reći danas ovdje je da evo sam u iščekivanju odluke hitnog odbora koje je Svjetska zdravstvena organizacija najavila nakon sastanka koji je bio u četvrtak. Odluka je trebala biti donesena u petak od strane tog odbora za hitne zdravstvene situacije. Međutim, evo, do dana današnjeg nije ništa još nigdje, niti slovca ko neki zaključak doneseno sa tog sastanka. Zašto ja smatram da je to bitno? Neki će reći da to nije uopće bitno, da ih baš boli briga, ali po meni je to bitno zato što ako izglasaju, odnosno donesu odluku da su majmunske opasnost za cijeli svijet, onda će se ta opasnost izjednačiti sa nevidljivim neprijateljem. Onda to znači da će sve odluke, sav narativ biti gotovo identičan, ako ne identičan kao što je sve bilo sa nevidljivim neprijateljem. Znači, ukoliko daju gas iza nevidljivog, mogu uduplati ta maltretiranja i sve to što su radili pod krinkom brige za sve nas na jesen. Nadam se naravno da to neće biti, ali eto, zanima me živo šta će izglasati. I ono što sam primijetio, što mi je dosta interesantno, da narativ u mainstream medijima kada majmunska uđe u pojedinu državu je gotovo identičan, ako ne identičan narativu koji je bio za nevidljivog neprijatelja. To ne bi bilo čudno da prvi slučaj majmunskih nije zabilježen 1970. da to nije ništa apsolutno novo, to cirkulira u populaciji, postoji dakle od 70. godine i do sada nije bila nikakva opasnost. Sad odjedanput ako proglasi opasnost za cijeli svijet, sad će to biti au kuku, mene izbole me pčele. Ono što je također interesantno, što sam primijetio, da se prisutnost tih majmunskih utvrđuje prst testom, isto kao i nevidljivi neprijatelj. Ne znam da li postoji više vrsta tih prst testova, mislim da ne, što je eto još jedan razlog da kad razmišljamo malo dublje i šire da vidimo da nešto ne štima. I ono zadnje što sam jučer gledao, da 2/3 onoga što se zovu simptomi majmuna odgovaraju, odnosno da 2/3 simptoma nevidljivog neprijatelja odgovara simptomima koje se navode za majmunske, evo, novu pošast koja nam iza ćoška prijeti. Dobro, ukratko sam htio podijeliti s vama ove informacije, ova razmišljanja. Dakle, čim taj odbor za hitne zdravstvene situacije donese odluku oko ovog što sam govorio, naravno da ću vas u roku 1 minute o tome kada to nađemo obavijestiti. Eto, ugodan nam ostatak dana želim i lijep vam i ugodan vikend. Pozdrav, bok!